središnji dio proslave Međunarodnog praznika rada i ove godine će biti održan na izletištu Drava u Varaždinu. Prije toga, od 8 sati i 30 minuta, puhački orkestar KUDA HŽ Varaždin na 7 lokacija u gradu izvešće tradicionalnu budnicu. Trakošćanska POS, Banfica, Grabanice, Novi POS, ulica Miroslava Krleže, zgrade kod druge osnovne škole i trg Kralja Petra Svačića. Okupljanje sudionika na Dravi je predviđeno za 9 sati i 30 minuta, dok proslava počinje u 10 sati. Od 10.15 do 12 sati na Dravi je predviđen glazbeno-scenski program za koji su zadužene Varaždinske snage, Centar tradicijske kulture Varaždin, Plesni klub Film, glazbena radionica pjevanja Mali Slavu i Društva Naša djeca Varaždin i Varaždinske mažoretkinje. U 11 sati i 55 minuta, dakle 5 minuta prije podneva, već isto tako tradicionalni naši gosti, kuburaši, kuburaška udruga Maruševec, u 12 sati je predviđeno obraćanje gradonačelnika, nakon toga podjela graha i od 12 sati i 15 minuta pa sve do 15 sati okupljene će zabavljati tamburaški sastav Špancir. Biće organizirana i dobrovoljna tombola. I ove godine će na obilježavanju praznika rada na izletištu Drava biti organizirana dobrotvorna tombola po cijeni od 2 eura i cjelokupan prihod te tombole namijenjen je za Zakladu solidarnosti grada Varaždina za ljude koji su u socijalnoj potrebi, a osobito one koji imaju zdravstvenih poteškoća, kako bi se barem na neki način pomoglo njihovom liječenju. Zamjenik gradonačelnika Varaždina Miroslav Marković istaknuo je da se ovogodišnji program ne razlikuje previše od prethodnih, te je pozvao sve sugrađane i sugrađanke da dođu proslaviti praznik rada na izletištu Drava. Ne želimo previše eksperimentirati jer mislim da ono što je dobro ne treba mijenjati. Ja zaista pozivam sve naše sugrađane koji će biti tu u gradu, koji neće otići na more ili na nekakve izlete negdje na neki drugi, da dođu na Dravu, da dođu sa, prije svega bih rekao da prošeću do Drave ili da dođu sa biciklom do Drave, da pokušaju biti što ekološki svješteni, da što manje koriste automobile u taj dan, znači da budu zajedno s nama na proslavi Međunarodnog praznika rada. Znate i sami da je taj dan uvijek bio pun događaja i nadam se da će tako biti i ove godine. Svi troškovi obilježavanja praznika rada na Dravi pokriće se iz donacija. Najveći dio troškova, čak 80%, odnosi se na grah, a predviđeno je oko 6000 porcija. Festival znanosti je manifestacija koja se u Hrvatskoj kontinuirano organizira od 2003. godine s ciljem približavanja znanosti javnosti kroz informiranje o aktivnostima i rezultatima na tom području. Kao i svake godine, Fakultet organizacije i informatike u Varaždinu sudjeluje u organizaciji festivala. Ovogodišnja glavna tema je inteligencija. Ove godine stvarno imamo jako veliki broj naših nastavnika i suradnika u izvođenju radionica. Imamo više od 10 radionica koje su posvećeni znanosti, prije svega STEM području, ali naravno i drugim područjima koje se izvode ovdje kod nas na Fakultetu organizacije informatike. Uz poboljšanje javne percepcije znanstvenika, festival prije svega ima za cilj motivirati mlade ljude na istraživanje i stjecanje novih znanja. Ideja Festivala znanosti je popularizirati znanost upravo kod mlađe generacije, znači naših vrtićaraca, osnovnih škola i srednjih škola. Tako da kroz ovih 5 dana očekujemo evo jako puno i vrtića, škola, individualnih dolazaka. Zapravo sve radionice su nam i više nego popunjene. S obzirom na to da je glavna tema inteligencija, često se podlače pitanja i o razvoju umjetne inteligencije. Njezina primjena je široka i raznovrsna, pa obrazovne institucije konstantno moraju držati korak za umjetnom inteligencijom. Zadnjih evo nekoliko godina fakultet prati i razvoj umjetne inteligencije i primjenu umjetne inteligencije u našem obrazovnom dijelu, ali naravno i kroz znanost. Pratiti uvijek treba, znači ono što pokušavamo biti, kao što danas i govorimo, biti agilni, biti uvijek u korak sa tehnologijom, pa tako i naravno sa umjetnom inteligencijom, tako da će naši evo sudionici od vrtića pa na više čuti nešto i o tome kako FOI koristi umjetnu inteligenciju u svojoj nastavi i naravno i kroz samu znanost.
Prvog dana festivala održane su i radionice te prezentacije na temu Jesu li računala pametnija od nas, DigiDreams djeca stvaraju, a AI oživljava i kognitivni agenti. Na radionicama su sudjelovala djeca predškolskog uzrasta i nižih razreda osnovnih škola. Djeca, učenici osnovnih škola, dječjeg vrtića su pripremili niz projektnih aktivnosti, odgovora na to kako radi digitalna tehnologija, kako dronovi lete i slično, a sad će oni to sve vidjeti ovdje na samom fakultetu. Ono što je nekakva naša osnovna namjera da s djecom porazgovaramo o tome koliko je važno učenje, koliko su važni, na primjer, matematika i različiti drugi predmeti da bi uopće jednog dana mogli postati znanstvenici. Radovi koje su izradila djeca pokazuju različita viđenja i razmišljanja o tome što budućnost donosi. Već smo u školi crtali radove za FOI na izložbi, a danas ćemo imati i radionicu. I kako je tvoja vizija budućnosti? Ja mislim da roboti su jako dobri i mogu nam pomoći u svemu, ali ne mogu zamijeniti ljude. Mislim da neće baš dobro biti ako roboti cijeli svijet zamijene, jer mnogi ljudi ostaju bez posla a roboti rade to bez problema. Koliko znaš možda o umjetnoj inteligenciji? Pa, koristiš danas tehnologije moderne? Pa koristim dosta tehnologiju za zadaću, za učenje, a malo znam o umjetnoj inteligenciji. Koliko ti koristiš tehnologiju u svakodnevnom životu i na koji način možda, za početak? Pa koristim je otprilike puno, na primjer koristim je za zadaću da saznajem nešto i tako. Gdje se vidiš u budućnosti? Što bi htio možda raditi? Je li to znanost? Pa htio bi programirati robote, da čiste smeće i pomažu ljudima. Profesorica Violeta Vidaček-Hanš naglašava kako je ideja samog festivala potaknuti mlade na što ranije razmišljanje o budućnosti i karijerama. Ono što je neka ideja u osnovi ovog festivala znanosti je da se motivacija za odabir karijere vrlo rano počinje kreirati i da je vrlo rano u stvari bitno djeci dati priliku da budu kreativni, a vidjeli ste dole njihove crteže, mislim da kreativnosti nema granice. Sudjelovanjem na Festivalu znanosti Fakultet organizacije i informatike aktivno participira u popularizaciji znanosti, a u provođenju programa uključuju se nastavnici fakulteta stavljajući time fokus na popularizaciju STEM-a kod mladih. U proteklom jednogodišnjem razdoblju imali smo nekoliko velikih investicija, istaknuo je načelnik općine Sveti Đurđ Josip Jani na svečanoj sjednici općinskog vijeća kojom je nastavljen program Đurđeva i proslavljen blagdan Svetog Jurija, zaštitnika općine. Rotor u Hržanici, investicija vrijednosti negdje oko 200.000 eura, zajednički smo je realizirali mi kao općina i županijska uprava za ceste, to je četvrti rotor u općini Sveti Đurđ, imali smo jednu centar, nogometno košarkaški centar u Luki Ludbreško, isto jedna investicija gdje smo zajednički sa Lagom Izvor, mi isto to isfinancirali. Imali smo evo jedno parkiralište koje je sad tu ispred nas, to je parkiralište općine Sveti Đurđ, škole Sveti Đurđ, koje dugi niz godina nismo uspjeli dobiti u svoje vlasništvo. Evo dobili smo, asfaltirali smo, evo ga. I moram spomenuti dobru suradnju sa županijskom upravom za ceste. Imamo jednu biciklističku stazu novu koju smo napravili, to je proširenje ceste od rotora u Svetom Đurđu do Brankovca, investicija isto zajednički općina i ŽUC financirali. Evo, tu ima još jedan prvi semafor, moram spomenuti, općine Sveti Đurđ, koji će malo usporiti promet svim onima koji prolaze tim cestama. U planu je općine velika investicija izgradnje doma za dnevni boravak starijih osoba sa smještenim jedinicama vrijedan gotovo 1 milijun eura. To će biti starački dom, negdje oko 50 ljudi će tu boraviti, 24 satni, bit će tu i dnevni boravak, ali mi, evo ga, kao općina imamo ta sredstva. Mi ćemo negdje u to doba iduće godine moramo zapustiti 25 ljudi, mi ćemo pokrenuti, znači, da taj dom krene u funkciju. Ono što moram isto spomenuti, da će općina, mještanima općine Sveti Đurđ participirati određeni iznos u boravku tih ljudi u našem staračkom domu, a oni koji dolaze sa strane, oni će plaćati punu cijenu. Tu još radimo jednu pristupnu cestu kod tog doma i to su investicije koje će biti aktualne u narednom razdoblju, ove 24. i 25.
Čestitke povodom Dana općine među brojnim su uzvanicima uputili i izabrani saborski zastupnik Predrag Štromar te zamjenica varaždinskog župana Silvija Zagorec. U ovih godinu dana napravi izuzetno puno iz svog proračuna, ali i koristili su se i drugi fondovi i mogu čestitati samo načelniku i svima koji njemu pomažu, cijelom njegovom timu. Govorilo se nekad o stotinama tisuća i milijunima kuna, sad se govori o milijunima eura. I to je hvale vrijedno, infrastruktura se popravlja, sve se radi na infrastrukturi, a ta infrastruktura i onda donosi to da su ljudi zadovoljni. Ljudi su ipak najbitniji i sve radimo za ljude. Ja sam siguran da će u buduće ova općina ići naprijed, a naravno imat će i pomoć saborskog zastupnika kao što su imali do sada. Veseli me posebna realizacija brojnih projekata, od toga bih posebno istaknula naše ulaganje kroz županijsku upravu za ceste Varaždinske županije, pa smo tako protekle godine, a i ove također planiramo uložiti sveukupno oko 530 000 eura kako bismo zaista poboljšali cestovnu infrastrukturu, jer nam je sigurnost svih dionika u prometu iznimno bitna. Tako je ovdje otvoren rotor u Hrženici, a onaj projekat koji mogu najaviti za ovu godinu, to je presvlačenje asfaltnog tepiha na potezu Hrženica, Sveti Đurđ. Također vodimo iznimnu brigu o obrazovanju, pa smo tako ovdje na području općine Sveti Đurđ u osnovnu školu ugradile nove fotonaponske ćelije u 25 kW. Također smo kupili nova računala i asfaltirali prilaz do škole u iznosu od 60 000 eura. Načelnik Jani istaknuje kako se nada da će se u budućnosti realizirati i projekti važni za općinu, aglomeracija Ludbreg i Podravska brza cesta. Danas ću spomenuti da sjećam se da je bit svega da sad novi saziv Sabora, budući da imamo i saborske zastupnike iz općine, ne samo naših općina i cijele županije, da pokrenu onaj dio koji je jako bitan za ovu našu županiju, to je Podravska brza cesta koja bi spojila granicu Slovenije sa Varaždinom, Ludbregom i Koprivnicom, da se izmaknu ti silni kamioni i taj promet koji prolazi tim cestama. Još jedna cesta bi trebala biti jako bitna, budući da ima na ovom području, znači Bukovca, Svetog Đurđa i Martijanca, puno tih šljunčara. A ne znam da li znate, ali evo, naš šljunak je postao izvozni proizvod Republike Hrvatske. Žalosno da naš šljunak se izvozi u Mađarsku, Sloveniju, Bosnu i Hercegovinu, a ne napravi se neka cesta, jer ti silni kamioni nama uništavaju te ceste. Da se napravi jedna cesta koja bi išla od Malog Bukovca, znači kroz Sveti Đurđ, spajala se na autoput ili na tu brzu cestu. Kreće se i u proširenje općinskog dječjeg vrtića Suncokret, koji trenutno polazi oko 100 djece, a nakon investicije moći će primiti njih još 20. I tijekom protekle godine na području općine Trnovec Bartolovečki nastavljen je radni tempo prethodnih godina. Radilo se na infrastrukturnim projektima i modernizaciji cesta, javnoj rasvjeti, sanaciji divljih deponija, opremali su se društveni objekti, sanirali objekti javne namjene. Završen je skate park, a 4 nova dječja igrališta u potpunosti su opremljena. No jedan od važnijih projekata je izgradnja novog dječjeg vrtića, za koji je ishođena sva potrebna dokumentacija, rekla je u svom obraćanju načelnica Verica Vitković. Imamo svu potrebnu dokumentaciju, imamo građevinsku dozvolu, a i evo ga, ovih dana provedena je javna nabava za gradnju tog vrtića. Očekujemo da ćemo uskoro imati izvođača radova i sa posebnim zadovoljstvom ističem da smo na natječaju Nacionalnog plana oporavka i odgovornosti dobili sredstva, financijska sredstva u iznosu 1 146 000 eura. Naravno, ta sredstva ćemo mi utrošiti, jedva će nam biti dostatno za plaćanje PDV-a za građevinske radove i apeliramo na naše saborske zastupnike, na našeg župana, na resorna ministarstva, da nam osiguraju i dodatna sredstva kako bi mi mogli konačno završiti i taj naš novi dječji vrtić namijenjen djeci predškolskog odgoja i obrazovanja.
U realizaciji projekata općina imala podršku i ostvarila suradnju s brojnim partnerima i tvrtkama, među kojima i Županijskom upravom za ceste te Hrvatskim vodama. Sa Hrvatskim vodama mi smo završili jedan veliki projekt, to je uvođenje kanalizacijske mreže u ulicu Vladimira Nazora. To je bila posljednja ulica u naselju Trnovec koja nema kanalizacijsku mrežu. Evo, mi smo sada pokriveni. Zahvaljujemo se Hrvatskim vodama na sudjelovanju financijskim sredstvima. Naravno i općina je sufinancirala i konačno je općina Trnovec u naselju Trnovec pokrivena kanalizacijskom mrežom. Ovih dana vrše se priključci i u naselju Bartolovec i Žabnik. Ta naselja su dobila kanalizaciju putem projekta aglomeracije, evo i oni se mogu priključiti. Isto tako apeliramo i u dogovoru sa Hrvatskim cestama i sa Varkomom da se ove godine 2024. napravi projektna dokumentacija i ishodi građevinska dozvola za preostala naselja naše općine kako bi mogli projektirati, odnosno kako bi se mogli javiti na natječaj MPO-a iduće godine koji se očekuje. Problem zbrinjavanja baliranog otpada kojim se riješio i značajan trošak za općinu Trnovec-Bartolovečki, čije se smeće deponiralo u Breziju, ali i izgradnja novog dječjeg vrtića, veći su projekti u kojem će općina imati podršku s regionalne, ali i nacionalne razine. Trnovec je naša najveća općina sa najviše stanovnika i razvija se nevjerojatno jako, nevjerojatno brzo i samim tim ima i velike potrebe. Načelnica odlično vodi ovu općinu, sve ide u dobrom smjeru, ali moramo i mi u Zagrebu rješavati neke velike probleme. To je par miliona eura u pitanju oko obala, riješili smo taj problem. Meni je bitnije ipak ono šta ćemo rješavati u sljedećem mandatu, a to je prvenstveno briga o vrtiću, o djeci i znam da je to načelnici trn u peti i da ćemo morati. Evo, stojim na usluzi, već smo razgovarali o tome i sigurno ćemo riješiti i taj problem. Od prošle svečane sjednice do dana zaista puno toga se izdogađalo, pa između ostalog riješen je i problem bala. To se ovdje manje naglašava, ali nisu to bile samo varaždinske bale. Neki grada Varaždina, još 4 općine, između ostalog i općine Trnovec-Bartolovečki. Da se općina trebala sama time baviti, to bi bio trošak ranga cijelog godišnjeg njezinog proračuna, što je zaista jedan poprilično velik iznos. Odlukom vlade da riješi taj problem u 100% iznosu, evo općini ušparan, možemo reći, jedan godišnji proračun i ona ta sredstva može usmjeriti na neke druge investicije, a jedna od važnijih i bitnijih ovdje na području općine Trnovec-Bartolovečki je izgradnja novog vrtića. Na području općine postoje i 2 škole kojima je osnivač županija, u jednu i drugu smo doista poprilično toga investirali, sve ono što je bilo potrebno više manje smo odradili ili je u tijeku provođenje. Također postoje i 2 udruge žena, KUD, cijeli niz sportskih udruga, pa evo možemo reći da se ova općina razvija u smjeru jednog lijepog, ugodnog mjesta ili gradića. Na tome im čestitam i naravno da će uvijek i u svemu imati suport Varaždinske županije. Planova je mnogo i za naredno razdoblje, najavila je načelnica Vitković. Završavamo upravo grobnu kuću u Šemovcu, pripremamo dokumentaciju za nabavu za modernizaciju 2 nerazvrstanih cesta naših. Isto tako radimo na modernizaciji javne rasvjete, znači pokrivat ćemo cijelu općinu LED rasvjetom, a isto tako i nastavljamo proces uvođenja optike, budući da je naselje Trnovec u potpunosti pokriveno optičkom mrežom, sada nam preostaje priključiti i ostala domaćinstva cijele općine. U sklopu svečane sjednice nagrade kao najbolji učenici osnovnih škola Trnovec i Šemovec primili su Mihael Horvat i Lovro Bogati. Nagradu za ostvareni iznimni rezultat u području sporta dobila je hrvatska reprezentativka i državna prvakinja u latinoameričkim plesovima Stefani Hrman. A nagradu za najbolju studenticu Leona Hrupek, redovna studentica na Medicinskom fakultetu u Rijeci. Zahvalnice su uručene dobrovoljnim darivateljima krvi, Andriji Foderu i Ivanu Magiću, te udruzi Žena Cvijet iz Šemovca za 15-godišnji i kulturno-umjetničkom društvu MAK Trnovec za 25-godišnji doprinos razvoju i promicanju ugleda i značaja općine Trnovec-Bartolovečki.
Svečanom sjednicom općinskog vijeća održanom u vatrogasnom domu u Selnici na blagdan Svetog Marka općina Selnica obilježila je svoj dan općine i 31. obljetnicu od svojeg ustanovljenja i jednako tako uspješnog rada, a na svečanosti se okupio zamjetan broj žitelja, vijećnika, gostiju i uzvanika. Prisutne je prvi pozdravio Davor Debelec, predsjednik DVD-a Selnica, koji se osvrnuo na povijest vatrogasnog društva i svim okupljenima čestitao blagdan Svetog Marka. Nikola Hren, predsjednik općinskog vijeća, tijekom svog je obraćanja istaknuo pozitivne rezultate postignute u proteklom periodu. Sve što radimo i napori koje ulažemo usmjereni su na dobrobit svih mještana naše općine. Radi se mnogo, ali znamo da se uvijek može i više. Strpljivost naših sumještana je neupitna, to mi je prilikom kazao Hren. Načelnik Ervin Vičević je posebno istaknuo važnost netom izgrađene stambene zgrade, a posebno zbog činjenice što su se u općinu doselile tri obitelji, a kako kaže, postoji i interes drugih. Stepinča ulica kojom ste došli je jedna ulica neprepoznatljiva s obzirom na ono što je bilo prije 5 godina i prije toga. Novi vrtić, nova zgrada, novi vatrogasni dom, zato smo danas tu da to nekako proslavimo na neki način. Ja sam prezadovoljan s tim uspjesima. Vidjeli ste i usporenje prometa kroz Selnicu, znači na cestogradnji se napravilo jako puno. Idemo dalje, ima još puno projekata, sad sve ovisi koliko smo više sposobni financijski to sve pratiti. Bilo je davno govora o nekakvom fondu za pomoć kod tih projekata europskih, to se nije dogodilo. Mi se za svaki projekt moramo zadužiti s nekakvim kreditom jer trebamo platiti drugu polovicu, 50% plus razliku koje su se nažalost dogodile zadnjih godina i zbog uvođenja eura, i zbog svega poskupljenja materijala, razno raznih kriza. Tako da nije lako, ali u Selnici nikad nije bilo lako. Od početka sam zatekao probleme i tako se nastavlja, sad ih sam sebi stvaram. I što da vam kažem, sretan sam i zadovoljan. Osim zamjetne izgradnje, ponajprije na segmentu cestovne infrastrukture, načelnik Vičević istaknuo je i projekte koji su u fazi planiranja. Sljedeće godine, to je sve čove. Ove godine i sljedeće godine, 12. mjeseca, mora biti gotova kanalizacija. Baš zbog toga da ne bi plaćali nekakve penale, što je opet iznos od nekih 300.000 eura za općinu, jako veliki iznos, ali to je ono što sam ja puno puta rekao, mada to neki ne shvaćaju, neki odustaju od projekata, ako sada ne napravimo, više nikada nećemo napraviti. I ja se nadam da će se to ostvariti i da će to biti još godinu dvije zaokružena priča, a ovi ostali projekti možda se dogode, možda ne, naravno ne ovisi sve o nama. I jedan projekt koji bi me jako radoval, to je Interreg sa Slovenijom, s općinom Radenci, Pikač, naravno oni svoj dio u Sloveniji i to bi bilo to. Od brojnih gosti u svečanu su sjednicu svojim dolaskom uveličali i gradonačelnik Popovače sa svojim suradnicima. Nas je spojila dugogodišnja suradnja, prije svega kulture. Naš kud iz Volodjela je prijateljski kud sa kudom iz Selnica i evo na tragu dobrog prijateljstva i sudjelovanja i zajednički posjeta, evo rodilo se i političko prijateljstvo i evo došli smo kao već i prijašnjih godina, došli smo pozdraviti prijatelje i na neki način evo izraziti im želju i potporu za njihov daljnji razvoj. Evo, koristim priliku da u ime građana Popovače čestitam svim građankama i građanima općine Selnice i njihov dan i da im poželim sve najbolje i daljnji uspjeh u njihovom razvoju. Tijekom svečane sjednice podijeljene su zahvalnice te posebna priznanja. Plaketu općine je dobila Milena Gradnja DOO za izgradnju poslovno-stambene zgrade te doprinos razvoju općine s gospodarske i demografske razine. Zahvalnice su uručene javnoj ustanovi za zaštitu prirode Međimurska priroda za dugogodišnje provođenje zaštite vodozemaca na području općine Selnica, potom Ivanu Premušu i Antonu Siću za volonterski rad i održavanje kapelice Svetog Florijana u Zebanec selu. Ignac Ratajec iz Merhatovca primio je zahvalnicu za višestruko darovanu krv, izraženu plemenitost i humanost darivavši krv više od 50 puta. Zahvalnica je dodijeljena i direktorici razvojne organizacije zaštite potrošača Gordani Lukić za uspješnu i korisnu suradnju s općinom Selnica.